sportski pozdrav svim našim gledateljima. U društvu smo jako ugodnom društvu. Damir Krznar, veliki čovjek, a kako pokazuje i u ovom trenerskom smislu i mota, rekli bi u Dalmaciji. Damire, u ime cijele programske ekipe Sporta Nedjelja, vjerujemo i hrvatske obitelji, čestitke zasluženo Dinamu na osvajanju dvostruke krune. Sve ono što se očekivalo, to se i napravilo. Iako će reći, ovo je jedna od najuspješnijih godina kad se taj šlag doda na tortu, a to je Europa. Pa da, hvala puno na čestitkama. Da, u Dinamovoj obitelji uvijek ciljevi visoko podignuti, ljestvica uvijek podignuta visoko. Veseli što smo ove godine uspjeli dostići svaki od ciljeva, znači dvostruka kruna, što je uvijek lijepo osvojiti i osjetiti. Isto tako Europa koja je bila izuzetno dobra, možda čak i malo iznad tih ciljeva koje smo postignuli, ali ne mislimo na tome stat. Daj Bože sljedeće sezone, a vjerujemo da će biti isto tako jednako uspješno. Ono što sam nekako u razgovorima često pričajući sa sportskim prijateljima, ima onih koji naravno ne vole uspjeh Dinama, jer naravno Dinamo je uspješan, ali priznaju, ima svoju neku strategiju već dugi niz godina i kad je frka, onda se skupe glave na kup. Ali ne može proći ni jedna godina bez jednog nekog, nazovimo ga, tektonskog poremećaja. O da, uvijek tu ima trzavica. Ono što je odlika Velih, odlika što je odlika Dinama je što iz tih nekakvih tektonskih poremećaj, kako ste to rekli, iz nekakvih potresa mi crpimo dodatnu snagu, dodatnu energiju, sve to pretvorimo u motiv koji nam je uvijek neophodno potreban da gurnemo momčad, da dignemo momčad, a momčad fenomenalno odgovara na takve stvari. Znači, bez obzira na potrese, bez obzira na sve, Dinamo se uvijek izdiže iznad toga i nije slučajno onaj naš slogan nema predaje. Da, ali nema predaje, ali znaš, to je, kažeš nema predaje, ali čuj, kad te neko klepi jedan put, dva put, spustiš malo glavu, body talk je malo drugačiji nego kad si u savršenom jednome moodu, ali ono što fascinira, kad se dogode takve situacije, a kažem neplanirani odlasci poput Zorana Mamića sa klupe, obično tu je koliko glava, 30 glava, to treba staviti na kup. E, onda kad se uspije, kažeš la familia, familija, je li tako? Kako to ste uspjeli? Pa da. Jer uvijek imam zadovoljni i oni koji su manje zadovoljni, na to sam mislim. Naravno. Sustav je ono što vas brani. Kad imate čvrst sustav, kad imate strukturu, onda je to puno lakše. Referiram se tu na strukturu naših stožera u kojem se apsolutno zna ko, šta, u kojem trenutku i kako. Sigurno nas je pogodio odlazak Zokija više psihološki, a isto tako i energetski, pa na kraju krajeva i stručno. Uspjeli smo to iskompenzirati, a ono što kažete, 30 igrača, 30 glava, nije se lako da u svakom trenutku nametnut. Opet je tu naša sreća što je i u tom dijelu i u tom segmentu stožer podijeljen na hendlanje nekakve strukture među igračima. Da, ali selekcija igrača koji su kompletni. I naravno što uvijek ističemo da nije nama problem puno rotirati, nije nama puno miksati, nije nama ni problem kad nam 2-3 igrača nisu u onom topu jer imamo sljedećih 18, 19, 20 koji to mogu odgovoriti. Rekli ste i sami, Dinamo to konstantno kroz godine. Da, to je dugotrajan rad, to je dugotrajno ulaganje i onda kad imate jednu takvu čvrstu strukturu, stabilnu strukturu, uvijek se može dogoditi nekakva oscilacija, nekakav kratki pad, ali s naglaskom na kratki pad. Želiš li i dalje biti na klupi Dinama? Da. Kako je to rekao? Dobro, ok, zato što čisto da odmah planiramo s tobom u sljedećem pitanju. Dvostruka kruna je tu. Osjećaj da je nešto teško ponoviti u odnosu na prethodnu godinu, treba biti pravom sportašu dodatni motiv. Kad gledamo ovu konfederacijsku ligu, gledamo strukturu njenu klubova koji su unutra, pa onda i koeficijenti koji su najavljeni za neke pobjede, zašto to govorim? Zato što svaka pobjeda u buduće to neće biti na način idem u Inter Toto Kup, idem u konfederacijsku ligu, ne govorim sad o Dinamu nego našem nogometu, ili idem, daj Bože, danas sutra zbog koeficijenata u Europsku ligu. Sve teže i teže postići, želim kazati, uspjeh na bilo kojoj europskoj razini. Dinamo je došao praktički na jezičak do nekog raja, kažemo tako, kako polufinala. Je li Tottenham, utakmica s Tottenhamom, tebi najdraže? Je, sigurno da je. Baš zbog okolnosti koje su se događale prije te utakmice, zbog odgovora momčadi
na sve te poteškoće, to je ono što smo pričali u pitanju prije. I isto tako zbog uspjeha koji je izuzetno, izuzetno velik, savladati jedan Tottenham sa 3-0, ne znam kad je to kome uspjelo. A kako je osjećaj, daj molim te mi reci, kakav je osjećaj doći prema Mourinhu i onako nasmijati, no se onako sportski, ne ono cinično, naravno, i onda kazati dobro je zlato, dođi do godine. Biće bolje do godine. Ne, kakav je osjećaj, daj. Pa moram priznati da sam bio totalno u fokusu utakmice i nekako sam ostao u tom ritmu, uopće taj nekakav emocija nije u tom trenutku što ni izašla iz mene. Mi smo postali svjesni svega, možda dan, dva nakon utakmice. Jedna je bila kratka reakcija kad su moji suradnici došli mi u zagrlje, tu je čak i pala malo onako suza radosnica, ali je, pala, ja. Nismo se usudili. Jesi kanula, veseli. Kanula, ja? A malo je. A malo, pa dobro, pa muškarci plaću. Osobito ovaj. Ju, a plaćeš, a? Ma jesam onako. Ali... Pi... A dobro, čekaj, sad kad se mi tome zanima, plaćeš kad se malo opustiš, pa recimo bude jedna pivce više od sreće, plaćeš postanano tuge, ali nisi baš onako da gledaš filmove pa i tu plaćeš? Na Titanic, znaš? Ajmo reći da sam onako, znam odvojit profesionalno od privatnog, to je prva stvar. Privatno jesam onako, možda i pretjerano empatičan, pa da, dogodi se ono. I uvijek bi svakom volio pomoć, uvijek me tuđa tragedija rastužuje. Čak i se bolje nosim sa svojim tragedijama nego tuđima. A opet u onom profesionalnom dijelu, pred timom, pred momčadi, koji igrač, nikad ne priznam nikome da je bolji, uvijek sam tu fighter, uvijek sam tu ponekad malo i džubre pod pozitivnim sportskim dijelom, tako da dobro tu balansiram u te dobro, ona, ostani džubre do kraja. Yes. Daj mi reci, hoćeš pustiti suzu ako Maja Rodića? Da. Baš ona, ko je u suzu? Suzu radosnicu jer je kapila dobra lova ili... Ne, sportska je težnja uvijek da cijela momčad ostane na okupu i pustit ću suzu zbog Majera i drugih Majera. Kakav ona Dinamo možemo očekivati? Ja znam da uvijek je to nekako plesanje na tankoj niti, kažemo to tako, kvalitetnog rezultata ili preživljavanja. Je li... A sve se već više manje, ja pretpostavljam da znate, kakva će biti kostur ekipe? Nema tu konkretnog i točnog odgovora, ali zaista je težnja da gro momčadi ostane. Ako je moguće da i svi ostanu. Naravno da je to težnja kluba, tu se treba malo razmišljati o željama igrača. Neki od njih su mišljenja da su prerasli i nadrasli Hrvatsku nogometnu ligu, ali nama je tu... As u rukavu Europa, želimo za jaki Dinamo za Europu, želimo da u Europi zaista budemo konkurentni i daj Bože, a vjerujemo da ćemo se opet okopati jedne od grupe, da li Lige prvaka, da li Lige UEFA, onda i nekakve te privatne ambicije, odnosno vlastite ambicije svakog od igrača lakše kompenzirati, lakše pobijediti, lakše ih nagovoriti da ostanu još sezonu pa da pokušamo otići još više, još dalje. A nemoj mi spominjati imena, jer znam, odmah ću ti reći, nećeš mi ti pretpostavljam da, ma ni sigurno mi nećeš reći. Je li ima neki nešto, jedan igrač ili neki detalj s treninga koji te u ovoj godini razočarao? Ne. Stvarno? Ne. Dogodilo se što se događa u svim klubovima svake godine. To je nekakva gruba riječ, nekako naguravanje, nekakav fight. Rješavali smo ih u istom trenutku, istog trena, na terenu, u slačionici, internim kaznama glede večere, cateringa, pošto sad nema druženja i takvi stvari. I još jedna stvar kojom smo ponosni, ništa od toga nije iscurilo. Da, svaka čast. Znači, dobro radi PR Dinama, odnosno ovaj zaštitni bedem koji ne da nama medijima da dođemo kad hoćemo. Ali dobro, uz dobru, toplu riječ i sva zlatna vrata se i ona željezna se mogu otvoriti. Pa i Sport Neljom evo otvorio je za naše gledatelje Damira Krznara sad praktički na kraju sezone. Čuješ se sa Zoranom? Da. Šta kaže? Mi smo u ovih 10 godina koliko smo zajedno u stožeru, ne samo kolege nego i prijatelji, odnosno prvo prijatelje, onda kolege. Kad s nekim živite 3 godine u dalekom svijetu, kad s nekim dijeliš 24 sata, onda praktički
ne da vam se poklope stavovi, nego vam se poklope i misli. Bez obzira na to što se Zoran dogodilo i na način kako se dogodilo, nikad ga se neću odreći kao prijatelja. I to što se čujemo, čujemo se baš iz brige. Kako si, šta si, možeš li, jel ok, jel ti nije ok, jel možemo pomoći. Tako da tu dileme nijakve nema, to će tako ostati do vijeka. Isto tako ga cijenim kao stručnjaka i isto tako naravno da prokomentiramo i utakmicu koja dolazi i utakmica koja prolazi, ali svi stalno ovoga spominju i pitaju za Zorana. Ja istu stvar radim i sa Zoranom Zekićem, i sa Ilijom Lončarevićem, i sa Antom Čačićem. Znači uvijek kad imam nekakvu dilemu, volim se potvrditi na par strana, tako da nije on jedini. To je taj dio profesionalne strane, a ovaj privatne, tu smo što smo i bili. Sad kad si spomenuo na branje, ja to znam osobno da ti voliš se posavjetovati i to je nekako meni logičan gledajući tvoj habit da ti tako nastupaš. Čini nam se da će nam se oprostiti od aktivnog nogometa Ilija Lončarevića, je li to istina? Ja ga dobro poznajem, oprostit će se na par dana. Brk! Čekamo sad odgovor nakon emisije da kaže. Naravno u svom stilu. Daj mi reci, govorimo o Dinamu, uspješnom Dinamu. Cijelo vrijeme preduvjet je infrastruktura. Pod južnom tribinom to savršeno izgleda. Moram priznat kad dolazimo, a sad nema te pandemije, ali bit će vrlo brzo. Uvijek gledam gore da nešto mi se ne otkrhne. Molim te komentar. Razgovarali smo sa trenutno sada dva aktualna kandidata za gradonačelnika grada Zagreba, koji će za tjedan dana neko od njih sjest na tu funkciju. Jedino Sport nedjeljom je pitao direktno o stanju, odnosno o pogledu, o forenzici koju oni namjeravaju napraviti u zagrebačkom sportu, ali naravno uvijek je tu sljedeća rečenica Dinamov stadion. Nalazimo se ovdje na povijesnom mjestu, ali ruglu, i jedna strana kaže da bi oni dali Dinamu da, evo, pravo korištenje napravite stadion, gospodin Škoro bi u suradnji sa gradom. Što misliš o tome i hoćemo li mi doživjeti, ali da ne budemo baš puno sjedi ovdje novi stadion? Pa da, sad ulaziti u nekakve ideje i u nekakvu strukturu vlasništva, podjele, apsolutno je nebitno na koji način. Ono što je bitno da ovako dalje ne ide. Da. Mm-hmm. Da. Jednostavno, stadion je nešto što je prijeko potrebno. Stadion je nešto što mi kao Dinamo i što hrvatska reprezentacija ne samo u pogledu nogometa zaslužuju. To je nešto što hrvatski čovjek zaslužuje. To je nekakav, ajmo tako civilizacijski reći, minimum. Tako je. Sve sam rekao, da. Dobro, pogled na naravno sljedeću sezonu govori da će Neno Bjelica pripremiti malo, nabrusit će ovo i naši prijatelji iz Osijeka koji ovim puta naravno pozdravljamo. Sigurno će jurišat još žešće, još jače, standardna Rijeka. Ufamo se u stabilizaciju Hajduka. Pa hoće, mi to i očekujemo. Osijek je već ove godine napravio jedan strahoviti bum. Sigurno da će na tom valu i nastaviti. Ono što će njima opet dati vjetar u leđa je njihova bombonjera, njihov pampas. Sigurno će biti užitak nastupati i igrati tamo. Sigurno da će i, nadamo se, i publika biti prisutna na terenima sljedeće godine s obzirom na ove COVID situacije. Tako da očekujemo jak Osijek, očekujemo i jaku Rijeku i Hajduk. Nadamo se da ni Gorica neće past. Gorica, jaka hrvatska liga je ono što je potrebno Dinamu. Jaka hrvatska liga je ono što je potrebno i Osijeku i Rijeci. Govorili ste o koeficijentima, govorili ste o svim mogućim europskim ligama. Tu je nekakav konsenzus i tu bih voljeli pomoć svima da u Europi napravimo rezultate, jer direktno ili indirektno to pogoduje svakim od klubova. Mi ove godine nastupamo u kvalifikacijskom kolu Lige prvaka broj 1. Sigurno da bih voljeli da Hajduk, Osijek, Gorica, tko god uđe u Europu, zgrču te bodove, skupljaju bodove, jer onda je i nama lakše. Kad sam spomenuo Konfederacijska liga, mislio sam da će to stvarno biti ono našo, ajde, vi, jadni siromasi, u ovaj tor, ali okay. Ne, vidim sada i koeficijenti za pobjede, pa i nagrade i klubovi. Biće to jedna jako, jako zanimljiva liga i kad već govorimo o toj, ajde recimo, humanoj strani UEFA, iako ja čisto sumnjam kad su velike korporacije, tu ima puno humanosti, ali
Pričali smo u emisiji Sport nedjeljom u Superligi, za sada je ona negdje sa strane, ali isto tako ove mlađe generacije, poput recimo Daniela Pranića koji je prošao u emisiju bio gost, kaže, ali ja mislim da će se to dogoditi prije ili kasnije. Ideja je proturena i sigurno da će, da će taj nekakav, nekakav žar tinjati. Financijski lobby, jel? Nekakav žar će tinjati, čekati novu priliku. Teško se odupreti zovu novca. Žalosno je u samoj ideji šta je novac i pozadina i light motiv. Uh-huh. Vi samo kad vidite klubove koji su inicijatori, kad vidite njihove dugove, sve vam je jasno. Uskoro nam kreće i reprezentacija. I ovim putem najavljujem ekskluzivno sljedeću emisiju. Gost će biti izbornik Zlatko Dalić. Misliš li da tu energiju, teško je naravno ono što kažem ponovno, pogotovo na tako visokom ekstra nivou poput reprezentativnih nastupa jedne male države, da na ovoj europskoj smotri opet možemo biti jedan od faktora? Ja vjerujem da možemo. Bez obzira na ups and down, bez obzira na te male oscilacije koje smo imali kroz kvalifikacije, bez obzira na tešku onu Ligu nacija u kojoj je uvijek teško pa nam ona malo i izaziva frustracija, ali tu se zaista takmičimo sa kremom svijeta. Vjerujem da možemo. Zašto vjerujem? Vjerujem zbog kvalitete igrača, vjerujem zbog kvalitete stožera i vjerujem zbog nacionalnog naboja kakvim se rijetki mogu podičiti. Počeli s Dinamom, prošli malo sve skupa s tobom, za kraj poruka nekako navijačima, poruka ljudima u klubu, igračima. Hvala svima koji su vjerovali. Hvala svima koji su vjerovali, hvala svim navijačima, ne samo Dinama, nego navijačima diljem Hrvatske, navijačima nogometa. Ostaje žal, veliki žal što se ovako lijepa sezona Dinama nije odvijala pred punim tribinama, osobito pred punim Maksimirom, bilo bi puno sretniji, bilo bi puno zadovoljniji. Onda bi i ta svijest kad prilaziš Mourinhu bila drugačija nakon utakmice, znam. Ali šta je tu je... Bilo bi onaj, Krki, nemoj ga grliti, pusti ga! Tako da... To je jedino što nam je falilo u ovoj sezoni, ali nadamo se da i u sljedećoj i u svim sljedećima ovako nešto više nećemo doživjeti. A da ti ponudim, evo sad ovako ad hoc sljedeće sezone, opet smo super uspjeh u Europi, ali da ti Osijek uzme jednu titulu domaću, ili Rijeka, ili Hajduk? Mi živimo od Europe, to nije tajna, Dobro. Ali prioritet Dinama je uvijek prvenstvo Hrvatske. Hvala ti lijepa na razgovor. Hvala. Damir Krznar, trener Dinama, bio je s nama. Evo ga, brzo, potezno, kratko. Vjerujem i jasno za sve navijače Dinama, ljubitelje nogometa. Biće zanimljiva sljedeća sezona Hrvatske nogometne lige. Dinamu želimo, naravno, prvog reći kapa do poda za sve, a onaj puno uspjeha. Hvala još jedan put. Hvala lijepo i vama.